objavila samoproglašena Donjecka narodna republika, prikazan je napad ruskih snaga na čeličanu Azovstalj u Mariupolju. Već je drugi dan kako je neprijatelj napravio prodor na teritorij tvornice. Vode se teške i krvave borbe. Ponosan sam na svoje vojnike koji ulažu nadljudske napore da obuzdaju pritisak neprijatelja. Zahvalan sam cijelom svijetu na ogromnoj podršci garnizonu Mariupolja. Naši vojnici to zaslužuju. Ofenziva je počela jučer kada su ruske trupe ušle u kompleks Čeličane, a ukrajinske vlasti izgubile kontakt s borcima unutar Čeličane. Kremlj negira da su ruske trupe ušle u tvornicu. Ukrajinska strana, a posebno oni koji se kriju u Čeličani i Azovstalj, dobro su poznati po tome što svakodnevno proizvode ogroman broj laži i falsifikata. Zato treba pažljivo filtrirati sve informacije koje od njih dobijemo. Rusko ministarstvo obrane tvrdi da je više od 600 ukrajinskih vojnika ubijeno tijekom noći na istočnoj fronti. Mete se ne biraju. Iz Harkiva stiže snimka dječjeg igrališta kojeg pogađa granata. U Dnjipru je gađan most pun vozila na njemu. Associated Press, pozivajući se na očevidce, navodi da je provedena istraga koja pokazuje da je oko 600 civila poginulo kada je Rusija napala kazalište u Mariupolju koje se koristilo kao sklonište. Svakoga dana pojavljuju se svjedočenja o ratnim zločinima. U selu Družnja, 50 km od Kijeva, ruska vojska bila je tjedan dana. Ušli su u kuću i tražili čaj. Jedan me pratio kad sam pošla vani po vodu. Pitao me hoću li ili neću. Znaš što mislim. Imaš 15 minuta da odlučiš. Uspaničila sam se i kimnula glavom. U ovom ratu najčešće stradaju škole i bolnice, čije su zgrade zgodna mjesta za skrivanje i promatranje. 30 km od Donjecka jedna škola je zaklon policiji proruskih separatista. Ukrajinci napadaju kao i obično. Djeci su 8 godina isprali mozgove u školi i govorili da smo mi neprijatelji. 600 km dalje ruski tenkovi, raketni bacači i gardijske jedinice prolaze zamračenim Crvenim trgom u noćnoj probi parade za 9. svibnja. Na današnji dan Ukrajina je bila oslobođena u Drugom svjetskom ratu. Sada je sloboda još vrlo daleko.